Pozdrav, ovdje je inspektor Matija i danas pred nama imamo i predni smeđi Hyundai i30 iz 2011. godine sa 1.4 benzinskim motorom snagom od 80 kW. Kao što vidite, auto je u odličnom stanju, imamo svega, evo, ovdje dvije sitne udubinice i ovdje od udara vrata, sad ne znam koliko se vidi. To bi ukratko bilo to. Sve u svemu, auto je u odličnom stanju. Isto tako, auto smo prošli s uređajem za mjerenje debljine laka, te utvrdili da je sve u tvorničkom stanju. Sad ću vam pokazati kako to izgleda u praksi. Evo, znači, sve do 150 mikrona je tvornički lak. Od opreme izvana, istaknuo bi vam, imamo prednje maglenke i imamo alufelge. Isto tako, za jednog hatchbacka auto je veoma prostran. Evo, sad ću vam pokazati prtljažnik pa da vidite i sami. Ovdje ispod imamo rezervni kompaktni kotač, znači nije pune dimenzije. I naravno, stražnja klupa je prijeklopna. Evo, sad ću vam pokazati. Da se ovako primi. I dobijemo sve u jednoj ravnini. Sad ću vam pokazati kako auto radi. Auto ima prođenje samo 85.909 km. I radi bez problema, a to smo dokazali s uređajem za dijagnostiku koji nam je pokazao da je sve u redu. Znači, dijagnostika je čista. Prednji podizači prozora su na struje, isto tako i vanjska ogledala koja su grijana. Zatim imamo automatsku klimu ovdje. Radio uređaj, znači možemo se spojiti na AUX isto tako. I ovdje dolje imamo USB priključak. To bi ukratko bilo to. Auto će danas biti oglašeno na našoj NSR platformi, gdje možete vidjeti i dogovoriti za probnu vožnju na koju dolazimo mi kao NSR inspektori. Pa se tamo vidimo. Pozdrav!